Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja održao je radni sastanak s ministrima Arsenom Baukom i Rankom Ostojićem na temu Projekti od strateškog značaja za Splitsko-dalmatinsku županiju. Ministar Arsen Bauk se u posljednji trenutak ispričao što ipak neće moći prisustvovati sastanku župana Ževrnje, predstavnika gradova i općina Dalmatinskog zaleđa i saborskih zastupnika. To međutim nije značilo kako predstavnici vlade nisu bili u jakom sastavu. Uz ministra Ostojića u Split je došao potpredsjednik vlade i ministar regionalnog razvoja Branko Grčić. Sastanku kojeg je prije nekoliko mjeseci najavio Zlatko Ževrnja odazvao se veliki broj dalmatinskih saborskih zastupnika. Glavne teme su bile prijedlog novog zakona o regionalnom razvoju i strateški projekti Splitsko-dalmatinske županije. Predstavnicima mjesta iz Dalmatinske zagore brigu zadaju promjene u kategorijama brdsko-planinskih prostora i područja posebne državne skrbi, rekao je župan Ževrnja. Ovdje je bila prilika, znači, da se iz prve ruke upozna potpredsjednike hrvatske vlade s bojazima. Imamo na jedan način i određenog i razloga imati rezervu i biti u toj bojazi glede ovog zakona ukoliko kao takvi stupi na snagu 1.1. sljedeće godine. Znači, imamo i financijski izračun nekolicine gradova i općina i Sinja i Vrlike, znači da bi to, taj financijski minus bio oko 50 milijuna kuna. Kao posljedicu novog zakona Ževrnja vidi depopulaciju Dalmatinske zagore. Te strahove je pokušao odagnati ministar Grčić. Što se tiče novog zakonskog rješenja, po tom zakonskom rješenju se zapravo na jedan, ja bih rekao, pošteniji i pravedniji način klasificiraju jedinice lokalne samouprave, tako da ih 105, koje do sada nisu bile u nikakvom sustavu potpore, ulaze u sustav potpore, a negdje oko 80 jedinica izlazi iz sustava. Zašto? Ove prve su još uvijek ispod 75% prosjeka Hrvatske, a ove koje izlaze iz sustava su prešle taj prag od 75% prosjeka BDP-a Hrvatske. I tu je kvaka. Znači, uvodimo novi sustav kategorizacije na bazi indeksa razvijenosti kao jednog integriranog pokazatelja i svi oni koji su iznad 75% vrijednosti tog indeksa više neće biti u sustavu, a oni koji su ispod će ući u sustav, odnosno ostaće u sustavu. Grčić je naglasio kako će se pojedinačna područja poput otoka i mjesta s ratom zahvaćenih područja postavljati iznad zakona te će se za njih uvesti poseban set mjera. Vlada ruralni razvoj potiče s preko milijardu kuna, no to nije dovoljno ako jedinice lokalne samouprave same ne apliciraju za europske fondove. Samo u Fondu za ruralni razvoj je 350 milijuna eura godišnje na raspolaganju. Znači, upravo za ruralne sredine kako je naša Dalmatinska zagora. Plus negdje oko 40% Fonda za regionalni razvoj koji će se alocirati prema jedinicama lokalne samouprave. Saborski zastupnik Ante Babić složio se sa županom kako je Hrvatskoj potrebna funkcionalna decentralizacija. Zapravo njihov stav je bio da se zakon o brdsko-planinskom području PPDS-u nije trebao mijenjati, da se on trebao zapravo doraditi i poboljšati zajedno sa svim predstavnicima jedinica lokalne samouprave. Osim u regionalnom razvoju, na sastanku se pričalo i o brzoj cesti Solin-Klis, obilaznici Trogir-Omiš, tunelu Ravča-Drvenik te Centru za sanaciju otpada Lečevica. No većina predstavnika medija je bila zainteresirana za jednu skroz drugu temu. Nova afera u Ministarstvu financija. Naime, prema pisanju Jutarnjeg lista postoje dokazi prema kojima je ministar financija Slavko Linić oštetio državu za 27 milijuna kuna. Jutarnji otkriva kako je tvrtki Spačva oprošteno čak 28,7 milijuna kuna poreza. To je još jedna u nizu afera koji su na ovaj ili onaj način vezane uz ministra Linića. Sukob između njega i premijera više se ni ne skriva, a polagano se formiraju i grupe onih koji podržavaju jednog ili drugog. Vjerojatno bi u svakoj drugoj državi to značilo krizu vlade, no ne i u Hrvatskoj. Usprkos nastojanjima novinara, ministar Grčić je kolegu Linića uporno odbijao komentirati, a o radu vlade govori samo najbolje. Svi smo svjedoci da ipak ovih mjeseci iza nas je došlo do rasta industrijske proizvodnje, do rasta izvoza, do pada nezaposlenosti, do rasta osobne potrošnje. To su ipak neki pokazatelji koji u Hrvatskoj bude određeni optimizam i nadu. U cijelu priču oko Slavka Linića se izgleda uključio i DORH.
Nakon slučajeva Šegon, Mercel i Čavlović-Smiljanec, ovo je prvi put da se ministar financija direktno povezuje s prouzrokovanom štetom po državni proračun. Pogledajmo kako su najnoviju aferu aktualne vlasti komentirali u Zagrebu. Rekli smo da danas je samo jedna tema, mene zanima danas samo ova tema, hvala vam lijepa. Ne bih ovaj skup koji je bio konstruktivan sada kontaminirao dnevno političkim temama. No, ipak je to prevažna tema. Slažem se, ali i reforma lokalne samouprave je važna tema, vjerujem da će netko drugi o tome to komentirati.